Ovo je drugi. Ovo je drugi na drugom programu Hrvatskog radija, 12 sati i 15 minuta, evo skoro već 16. Vodimo vas u umjetničku organizaciju Arktik i to Institut za budućnost. S nama je umjetnička voditeljica, jedna nagrađivana multidisciplinarna umjetnica Vesna Mačković. Želim vam dobar dan, gospođo Mačković. Dobar dan vašim slušateljima. Dobro zvuči Institut za budućnost, a što je to zapravo Arktik? Da, zvuči moćno, zar ne? Pa da. Ja sam niz godina djelovala kroz udrugu umjetničku, međutim kako je to u udruzi sve bilo onako na nekim niskim, malim, skromnim, amaterskim razinama, kada mi se moje umjetničko djelovanje, naročito u smislu društvene angažiranosti, proširilo, povećalo, trebalo ići na neke jače natječaje i tako, onda sam razmišljala koji pravni oblik umjesto udruge, koji je sljedeći korak, i onda se ispostavilo da trebam osnovati umjetničku organizaciju. Htjela sam da postavim za misiju i ciljeve da to zaista bude društveno angažirana umjetnost, da ne bude fokusirana samo na mene kao jednu osobu, kao proizvođača umjetnosti, nego na društvo, svijet, građani smo svijeta, to je bio moj stav. I onda sam rekla, bit će ime Arktik, Institut za budućnost. U suradnji s kolegama, s osnivačem Antonijom Dolićem smo osmislili to ime koje ukazuje na to kako se trebamo i prema umjetnosti, između ostalog, postaviti kao prema Arktiku koji se topi, kojeg trebamo spašavati, kojeg trebamo održavati, za kojeg se trebamo pobrinuti. I htjeli smo u ime ugraditi tu viziju da nas je briga za budućnost, pa zato Institut za budućnost, gdje ćemo kroz različite umjetničke smjerove, od slikarstva, književnosti do filma, performansa, kazališta i tako dalje, ostvarivati umjetničke radove koji nisu sami sebi svrha, nego zaista promišljaju budućnost, promišljaju sadašnjost, što je dobro, što je loše, što može biti bolje, što treba zadržati, što ne treba uništiti. I stoga je to Arktik, Institut za budućnost, neprofitna umjetnička organizacija. Upravo se bavite jednom rečenicom koja možda i je izgovorena, a možda i nije izgovorena, ali dobro zvuči, i uvijek kad se nešto treba onako ironizirati, onda se kaže neka jedu kolače. Da, to je naš novi međunarodni projekt, neka jedu kolače, let them eat cakes. Znamo da se ta izreka tobože pripisuje Mariji Antoneti, iako povijesni analitičari sumnjaju da je ona to zaista izgovorila, odnosno da je izgovorila baš tako. Ali koristi se, znamo, kao asocijacija na to kako viši društveni staleži se onako distanciraju, naročito ekonomski, od nižih staleža i takozvane sirotinje. Pa kada sirotinja nešto prohtjeva u politici, recimo kada traži, zahtjeva, inzistira, onda onako se s visine često čuje, čak i u današnje doba, jel? Pa dobro, ako nemaju kruha, neka jedu kolače. To je ta izreka koja je ona tobože tadašnjoj sirotinji izrekla. I sada smo mi tu izreku iskoristili za naslov našeg tog međunarodnog projekta koji ovih dana kreće i promovira se globalno, a u kojem želimo potaknuti ljude s obzirom na to da je još u mnogim zemljama karantena i da smo dosta ovako fokusirani sami na sebe i na svoje kuće i stanove. Htjeli smo spojiti ono što je sada u takvim okolnostima vrlo popularno, da ljudi sve više doma kuhaju, recimo, i ti kulinarski programi su već neko duže vrijeme i popularni. Htjeli smo spojiti ljude kojima to je gušt i koji vole stvarati doma u kuhinji, da paralelno s tim snime, dok rade nešto u kuhinji, da snimaju video pri čemu izgovaraju neki svoj tekst ili neki tekst poznatog autora, poeziju, filozofsko razmišljanje, priču, a na određene teme koje smo mi odabrali. Naime, projekt Neka jedu kolače dio je našeg festivala, festivala međunarodnog festivala postavljanja pitanja. Taj festival ima različite inačice kroz zadnjih godinu i pol, od plesnih projekata nadalje. Sada je znači u video formatu sa kojim se mi vežemo kroz cijelu godinu, kroz 12 mjeseci na određene međunarodno, odnosno svjetski zadane dane, ajmo reći. Na primjer, kroz ovaj projekt Neka jedu kolače obilježit ćemo u idućih 2,5 mjeseca 4 međunarodna dana. Međunarodni dan pismenosti, Svjetski dan ruralnih žena, Međunarodni dan veganstva i četvrto je mira. Međunarodni dan mira, tako je.
Da. Znači mi sada želimo potaknuti, kažem poziv međunarodni, želimo potaknuti i hrvatsku publiku i naše pratitelje i vaše slušatelje ovom prilikom da sudjeluju znači sa videima koji će biti, koji trebaju odgovarati znači tim 4 temama: Međunarodnom danu pismenosti, Međunarodnom danu mira, Svjetskom danu ruralnih žena i veganstva, da pritom nešto kuhaju, nešto zanimljivo stvore u svojoj kuhinji, izgovore neki tekst prigodno tim temama i na kraju ćemo iz svih tih videa koje dobijemo iz cijelog svijeta složiti jedan zanimljiv film koji će očito progovarati o tim temama, a izabrani vaši videi, znači izabrani videi koji nam ljudi pošalju iz cijelog svijeta, svaki izabrani video će biti nagrađen sa 300 kuna. Pa dobro, eto. M kuhate, M poslije toga pojedete to što ste skuhali, samo još treba snimiti i dobiti 300 kuna. Vratili ste si uloženo za ručak. Dobili ste nagradu što ste u svijet poslali neku značajnu poruku za teme o kojima mi smatramo da se treba više govoriti i da se s njima treba više baviti. Da. Hvala vam lijepa, gospođo Mačković. Hvala vama, doviđenja. O Arktiku smo govorili, a sve ostalo pronađite www, pa kako to već ide, pa informirajte se o Arktiku i onda tamo pošaljete. Jel tako? Postoji i službena stranica projekta Let Them Eat Cake se zove, letthemEatCakeArctic.eu i tamo su svi detalji, tako da i tehnički kako poslati video, kako pobrati te kunice i tako dalje. Eto, bili smo malo u budućnosti, zahvaljujući Institutu za budućnost koji se zove Arktik. Do slušanja. Hvala. Pozdrav, bok.